U Jablanici, evo ovdje na području muzeja bitke na Neretvi, proslavlja se 76. obljetnica te bitke, poznate i kao bitka za ranjenike, legendarne bitke u kojoj su partizanski odredi, iako malobrojni, pobjedili odrede sila Osovine, u kojem su bili i kako njemački odredi, tako i talijanski, ustaški i četnički. Ova legendarna bitka i dan danas se proučava na vojnim akademijama diljem svijeta, a ovjekovječena je i u kultnom filmu Veljka Bulajića Bitka na Neretvi. Inače, te 1943. ova bitka je značila određenu prekretnicu kada su partizani rušenjem mostova i građenjem novih iznenadili Njemce te prenijeli svoje ranjenike, spasili 4000 ranjenika. Danas je ovdje nekoliko tisuća ljudi, ceremonija je upravo počela tradicionalno kao i svake godine bacanjem 76 karanfila u rijeku Neretvu. Posjetitelji su došli iz cijele regije, tu smo sreli i antifašiste kako iz Hrvatske i Slovenije, tako i dosta stranaca. Ono što nas sada očekuje nakon bacanja cvijeća u Neretvu je polaganje vijenaca, te svečana akademija i bogat i raznolik program koji će trajati danas cijeli dan. Za Dnevnik 1 iz Jablanice, Nikola Bačić.